cijenim gledatelje i drage gledateljice, lijep pozdrav na početku još jedne sezone i novog izdanja Zlata ravnice, naše i vaše omiljene poljoprivredne emisije. Pa pogledajte što smo vam pripremili. Četvrti AgroRox konferencija o novim tehnologijama u poljoprivredi održana je u Gospodarskom centru Osječko-baranjske županije u Osijeku. U srcu Slavonije u Osijeku raspravljalo se dakle o novim tehnologijama i novim aspektima u zelenim tranzicijama i zelenim politikama na ovim našim prostorima. I dok su prije nekoliko desetljeća poljoprivrednici zemlju obrađivali s najjednostavnijim alatima, danas se situacija znatno promijenila. Tehnologija je itekako ušla u proizvodnju hrane. Ako se sjećamo prije 20 godina kakvi su strojevi bili po poljima, bile su male kockaste bale, sada su velike kockaste, okrugle bale, traktori sa navigacijama. Dakle, poljoprivrednici već i ne moraju sjediti i držati pravac. Sve to zahtjeva i učenje. Sve je više danas poljoprivrednika s diplomom u ruci. Normalna stvar da evo obrazovanje i edukacija, ne samo kroz primarno i fakultetsko obrazovanje, nego kroz mogućnosti dolaženja do svih ostalih informacija u ovom digitalnom svijetu koje živimo, omogućuje našim poljoprivrednim proizvođačima da mogu biti u korak sa vremenom i sa dijelovima one poljoprivredne proizvodnje koje u stvari, suvremene poljoprivredne proizvodnje koje u stvari zahtijeva praćenje inovativnosti i inovativnih tehnologija. Osim klasičnog obrazovanja, važno je i dodatno educiranje. S tim ciljem je i ove godine organizirana konferencija AgroRox. Na ovogodišnjoj konferenciji AgroRox očekujemo više od 300 sudionika. Progovarat ćemo o temama digitalne transformacije naše poljoprivrede. To možda ovako našim proizvođačima grdo zvuči, ali riječ je o korištenju novih tehnologija. Kako optimalno iskoristiti nove tehnologije u proizvodnji hrane danas i sutra. Biće dakako riječi i o aktualnostima poljoprivredne proizvodnje, ali će naglasak biti na budućnosti i na tome kako ćemo sutra proizvoditi hranu. Koje danas usprkos plodnoj ravnici ne proizvodimo dovoljno za naše potrebe, utječu na sve to i klimatske promjene. Moramo mijenjati paradigmu poljoprivrede, to je činjenica, da što više se okrećemo zatvorenim prostorima, prije svega u povrćarstvu, u voćarstvu bez svih zaštitnih mreža, bez svih faktora što se tiče smrzavanja je nemoguće proizvoditi. Očito ćemo se morati mijenjati u pogledu nekih kultura, ove mediteranske kulture sve više idu prema sjeveru i morat ćemo mijenjati taj dio. Naravno, tu na istoku Hrvatske kanali, navodnjavanja, odvodnje, prije svega kada je ovakva vremenske neprilike, morat ćemo uložiti značno veća sredstva, ne samo iz poljoprivrede, nego zajedničkog proračuna Republike Hrvatske kako bi postigli ono što ste me vi zapravo pitali, a to je što veća samodostojnost u nekim kulturama, a prije svega u stočarstvu gdje je relativno loše stoji. Našu poljoprivredu čine mala poljoprivredna gospodarstva i da im je potrebna podrška kako bi stvorili otpornost na klimatske promjene i dosegli produktivnost i konkurentnost koju smo zacrtali strategijom poljoprivrede. U tom smislu digitalizacija i takvi alati su jako važni, ali im je potreban prijenos znanja. Zato se mi u Odboru za poljoprivredu zalažemo za kapacitiranje savjetodavne službe, jer jedan savjetodavac danas dolazi na 585 poljoprivrednih gospodarstava, što je premalo. Dakle, očekujemo zapošljavanje više savjetodavaca, podršku financijskoj i privatnoj savjetodavnoj službi, ali i edukaciju savjetodavaca koji su edukatori poljoprivrednika kako bi poljoprivrednicima prenijeli znanje. U Nacionalnom programu oporavka i otpornosti je 20,4% novca određeno za digitalizaciju u okviru zajedničke poljoprivredne politike i strateškog nacionalnog plana. Također je namijenjen novac, 10% prihvatljivih troškova projekata malih poljoprivrednika mora se utrošiti na digitalizaciju, no mi smo stava da ako kupujete dron ili ako kupujete programe koji mogu pomoći u digitalizaciji, a ne koristite ih, onda nećemo postići konačni cilj i u tom smislu pozivamo i nadležno ministarstvo i savjetodavnu službu da taj novac koji se daje za digitalizaciju, da se kupi ta oprema, u stvari dovede do toga da se oprema stavi u funkciju i da bude na korist hrvatskih poljoprivrednika i hrvatske poljoprivrede. Poljoprivrednici danas više nisu samo poljoprivrednici, oni u isto vrijeme moraju biti i stručnjaci za EU fondove ukoliko žele povlačiti sredstva EU fondova, i računovođe i mehaničari ukoliko im se nešto od strojeva pokvari, isto tako i meteorolozi.
Osim nove poljoprivredne tehnologije, zbog svega navedenog, potrebna je našim poljoprivrednicima i nova poljoprivredna politika na kojoj se radi. Ministarstvo poljoprivrede trenutno radi izmjenu strateškog plana s ciljem povećanja poljoprivredne proizvodnje u mlijeku, mesu, voću i povrću. Do kraja godine ćemo imati jasne obrise, jasna financijska ulaganja i naravno od tada počinjemo mjeriti na neki način rezultate, ali evo zadnjih 4 mjeseca gdje smo sa nekim dodatnim potporama kako bi zaustavili pad poljoprivredne proizvodnje, a to je jako bitno da naši građani znaju, mi smo u fazi kada prvo trebamo zaustaviti negativan trend, gdje mislim sad da smo na dobrom putu i onda govoriti u nekakvoj perspektivi kroz 4 ili više godina za povećanje poljoprivredne proizvodnje koje će biti mjerljivo. Tako da do kraja godine javnost Hrvatska bit će upoznata što Ministarstvo poljoprivrede radi i u kojem konkretnom smjeru će ići. Hrvatska gospodarska komora, Županijska komora Osijek, bila je već po tradiciji domaćin i organizator jedne stručne konferencije, odnosno skupa o aktualnoj situaciji u agraru na hrvatskom tlu. Predstavnici Ministarstva poljoprivrede, kao i Hrvatske agencije za poljoprivredu i hranu, ali i drugih agrarnih čimbenika iz Hrvatske, analizirali su dosadašnje učinke žetve na ovim prostorima te tradicionalno najavili jesensku sjetvu 2024. godine. Istok Hrvatske ne pamti tako izazovnu i klimatski prevrtljivu godinu kao što je bila ova, u kojoj je primjerice župan Osječko-baranjski tijekom godine čak 2 puta proglašavao stanje elementarne nepogode zbog suše. Žitarice na sreću nisu podbacile. Unatoč nekim najavama da su ozime žitarice, prije svega i pšenica i ječem, imale razinu nešto više od prošle godine, bez obzira što je pšenica zasijana na površinama čak 30.000 hektara manjim nego što je to bila godinu prije. Prinos pšenice je 6,1 tona, što nam jamči ukupan urod od preko 850.000 tona, što zadovoljava hrvatske potrebe, kako one stočne ishrane, tako i za ljudsku prehranu. Mi se uvijek krećemo od 450 do 500.000 tona za naše potrebe. Prinosi kukuruza bilježe pad u odnosu na prošlu godinu, ali ga je svejedno bilo i za izvoz. Što se tiče jarina, prije svega kukuruza, prema posljednjim podacima Državnog zavoda za statistiku, urod je smanjen, odnosno prinos za 17%. Površine su na preko 270.000 hektara, točnije 275.000 hektara, što jamči ukupan urod od 1.650.000 tona. Također Hrvatska u tom dijelu ima potrebe za 1.500.000 tona kukuruza, tako da ćemo i ovdje ostvariti suficit. Iako inače vole sunce i toplinu, uljarice su ipak značajno stradale od suše. Što se tiče suncokreta, tu bilježimo određen pad prinosa, također kao i kukuruz, uz površine koje nisu na razini prošle godine. Zato je soja uz površine koje su za 10.000 hektara više nego prošle godine, nešto smanjeni prinos, prošle godine je bilo na razini 2,8, ove godine 2,5 tona po hektaru. Ona je na razini prošle godine, nemamo čak i povećanje, bilježimo u dijelu proizvodnje soje. Suncokret je ove godine po našim nekim pokazateljima, prosječni neki prinosi su između 3 i 3,5 tone, soje isto između 3 tone i 3,5 tone, kukuruza između 8 i 10 tona. Ima, ko što je gospodin Majdak rekao, ima i ekstrema, da se razumijemo, ima i soje gdje su se skidale sa 500 i 600 kila. Konačan podatak, mislim da će izbaciti Državni zavod za statistiku, ali ovi ekstremi, mislim da možemo biti zadovoljni. Pad proizvodnje procjenjuje se i kod šećerne repe za najmanje 12%, dok brojni ratari bilježe i 100% štete na poljima zasijanom repom. Zajedno smo analizirali kako pomoći proizvođačima šećerne repe i pripremili smo zaključak vlade koji će biti usmjeren dvije komponente. Jedna je vezano za kreditna sredstva HABOR-a,
kojim će se kreditirati od strane Hrvatske industrije šećera proizvođači kako bi za narednu proljetnu sjetu bili spremni što se tiče inputa, a s druge strane je i naš program, dakle, potpore za izgubljenu dobit, odnosno prihod, urod koji će biti definitivno umanjen, a znamo da ove godine imamo rekordnih u odnosu na posljednjih 5 godina 10.800 hektara. Što se tiče ozime sjetve, koja se polako zahuktava, stručnjaci najavljuju kako će biti dovoljno kvalitetnog i cijenama pristupačnog sjemena kao i umjetnih gnojiva. Sjemena za nadolazeću sjetvu ima u dovoljnim količinama, proizvodnja je bila nešto veća nego prošle godine, ona se odvija negdje na 22.600 hektara. To je najbolja godina koju imamo u zadnjih 10 godina što se tiče površina. Što se tiče samih količina koje se stavljaju na tržište, na današnji dan je dorađeno negdje na 50% onoga što očekujemo, jer će tijekom cijelog listopada će još biti dorada tog sjemena zbog kasnijih sorti koje dolaze kasnije u sjetvu. Što se tiče količina, u ovom trenutku imamo negdje 12,5% više dorađenih količina sjemena za nadolazeću sjetvu. Cijene sjemena kod domaćeg sjemenara čak su i manje nego prošle godine i kreću se oko 390 eura po toni. Materijal vrhunske kvalitete, pouzdanost, dug vijek trajanja, niska cijena održavanja, produženi radni vijek, samo su neke od odlika John Deere kombajna. Uz najbolju postprodajnu podršku na tržištu i naprednu tehnologiju, tu je još i PowerGuard produženo jamstvo na 3 godine. Naruči John Deere kombajn uz nikad povoljnije uvjete financiranja, a zatim se opusti i uživaj u žetvi, jer Novo Komerc omogućuje žetvu bez brige. Proširi dobre vijesti iz Sporta Nove. Budi među prvima koji će saznati sve novosti, događanja i popuste. Prati društvene mreže Sporta Nove i ne daj da ti govore. Ti reci njima. U nastavku emisije prelazimo na kukuruzna polja. Jer na Fakultetu agrobiotehničkih znanosti u Osijeku i njegovim pokušalištima raspravljalo se o tome koji su hibridi kukuruza najbolje prilagodljivi ovim sve ekstremnim toplinskim valovima koje zapljuskuju Hrvatsku, ali i cijelu Europu. Pa pogledajte. Mnoge bi ratarske kulture odavno davale slab ili nikakav prinos s obzirom na klimatske i agrotehničke promjene zadnjih desetljeća i na slavonskim poljima. Upravo zato znanstvenici velike napore ulažu u oplemenjivanje sorti sjemena da budu prilagođenije sve dugotrajnim sušama te iznad prosječnim temperaturama. Na ovom pokušalištu Osječkog fakulteta agrobiotehničkih znanosti analizira se ponašanje raznih hibrida kukuruza. Upravo evo ovdje danas na našem pokušalištu imamo 46 različitih sorata hibrida kukuruza. Ova godina sama po sebi je izuzetno specifična, jako sušna. Tako rekući, sama žetva kukuruza je došla tako rekući 3 tjedna prije nego što je to bilo inače uobičajeno, i to sa jako niskom vlagom u tom vremenu kada smo je samim time skidali, što u stvari samo pokazuje kolike su ekstremi i klimatske promjene u stvari već na neki način došle i koja je sama njihova posljedica. Ovakvi pokusi, ovakvi hibridi upravo imaju na neki način težnju da odgovore upravo na ta pitanja vezano za same klimatske promjene, odnosno da našim poljoprivrednim proizvođačima i svim zainteresiranima ponudimo upravo one hibride koji će najbolje odgovoriti na ove klimatske promjene kako bi se oni mogli pripremiti za iduću sezonu i kako bi na neki način mogli odgovoriti na sve izazove koje i tržište, a i samo cijene istih proizvoda na neki način diktira, i kako bi ostvarili pozitivne dohodak po svome poljoprivrednom gospodarstvu i ostali u ovome sektoru, a ne napustili poljoprivredu i ruralni prostor kao takav. Mnogi od ovih hibrida raznih imena dostupni su zadnjih godina na tržištu i ratari ih koriste, no razlike u urodu se iskristaliziraju tek u usporedbama, u principu tabla do table, kao na ovom pokušalištu. Što se tiče samog cilja ovoga pokusa, prvenstveno je, znači, pokazati poljoprivrednicima koji su hibridi najprilagođeniji, evo,
pogotovo u ovakvoj godini koja je ekstremna. Budući da je ovo šesti put zaredom, mi sad već možemo neke hibride usporediti, iako nažalost nekad nam se sjemenske kuće ne prijave sa istim hibridima, pa onda nemamo, da tako kažem, tu stalnost u hibridima da ih možemo usporediti. Neki su i prije 6 godina što su bili, sad ih više ni nema na tržištu. Ali u svakom slučaju mogu se zaključci barem po grupama i sličnim hibridima donijeti. I mislim da će poljoprivrednicima biti ovi rezultati jako korisni. Ono što ovdje radimo znači da svaki hibrid ima, zauzima određenu površinu od otprilike 600 kvadrata. Pristupa se znači samoj žetvi sa kombajnom i nakon svakog hibrida se vrši vaganje, znači, i određuje se vlaga u samome zrnu i onda se naravno preračunava na neku zadanu vlagu, najčešće 14% ili 12%, ali zavisi sad kako kolege iz ministarstva o tome odlučuju kako će prikazati rezultate. Ovo su rezultati, su zapravo njihovi. Što se tiče same suradnje, evo ja se nadam da će ova suradnja nastaviti i dalje. Mi smo spremni, znači, i drago nam je da možemo zapravo ovakve pokuse provoditi na našem pokušalištu, koje je ne samo da znači proizvođačima, nego naravno i našim studentima koji ovdje na praktičnoj nastavi mogu zaista puno toga vidjeti. Iskustvo potvrđuje da se i kukuruz sve teže nosi s dugotrajnom sušom, ali tek količine uroda i zrna pokazat će koji je otporni. Sigurno da je genetika izuzetno bitna i važna. Cjelokupni znanstveni rad i velikih sjemenarskih kuća upravo je utkan i usmjeren prema stvaranju određenih hibrida koji će moći odgovoriti na ove izazove. Za sigurno da mi sad kroz ovih 6 godina imamo pojedine hibride koji su se pokazali znatno učinkoviti na ove klimatske promjene u odnosu na neke druge hibride, i današnji rezultati koji će imati na ovome našem pokušalištu za inovacije i tehnologije također će kroz ovih 46 hibrida u stvari pokazati, jer očekujemo da će prinosi za različite hibride biti između 7 i 10 tona po hektaru, što će na neki način biti već sada jedan znak koji su to hibridi koji bi u stvari u budućnosti mogli više odgovoriti na ove klimatske promjene. Iako površine pod kukuruzom u Hrvatskoj opadaju, i dalje se radi o jednoj od najrasprostranjenijih ratarskih kultura kod nas. Istina, kukuruz je izuzetno bitan i važan u našem samom plodoredu. On je isključivo vezan za našu stočarsku proizvodnju. Nažalost, stočarska proizvodnja bilježi, tako rekući, jedan kontinuirani pad u strukturi opće poljoprivredne proizvodnje. Međutim, zbog plodoreda kukuruz je itekako bitan i itekako važan. Iskreno se nadam da će Ministarstvo poljoprivrede pronaći kroz strateški program dovoljno sredstava i pomoći poljoprivrednim proizvođačima, pogotovo u stočarskoj proizvodnji, i raditi na određenim i zakonskim promjenama i pravilnicima u kojima će biti u stvari vezano sve za uvjetno grlo, jer će na taj način se u stvari omogućiti vraćanje stočarske proizvodnje na one grane koje su nekada bile i koje bi svi želili. Osim kukuruza, i druge kulture su na udaru klime, prvenstveno zbog nedostatka oborina. Vezano za navodnjavanje, u pravu ste, ono je danas postalo, tako rekući, ne nužda nego potreba. Istina je da navodnjavanje evo sada počinje biti čak isplativo i za žitarice i za kapitalne kulture, no međutim treba istaknuti da u ovako visokim temperaturama kako jesu, nažalost, čak nigdje je bilo navodnjavanje, nisu pokazali, polučili one željene rezultate koje smo mi očekivali. Tako fakultet ima stalnog istraživačkog posla u praćenju suvremene poljoprivrede i izazovima pred njom. Rezultati ovakvih pokusa dakako redovito se objavljuju nakon obrade, što struka i realni sektor nestrpljivo iščekuju, i svako, pa i najmanje novo zapažanje, dovoljno da se podigne prašina na ionako suhim poljima koja zahtijevaju sve otpornije sjeme. Nastavljamo ponovo u jednom tradicionalnom tonu, jer tradicionalno se i na ovim prostorima obilježava Svjetski dan mlijeka. Zbog toga nas kolega Marko Miladinović vodi u Đakovštinu, gdje su i đakovački osnovnoškolci sudjelovali na ovom Svjetskom danu mlijeka. Koliko često piješ mlijeko? Po jednu čašu na dan. Jel voliš mlijeko? Da. Živjeli! Prefino. Koliko često piješ mlijeko? Pa jako puno, nekad kad idem večerat prije spavanja. To je jako zdravo i jako je fino. Svjetski je dan školskog mlijeka. Tom prigodom i đakovački mališani su posjetili farmu mliječnih krava. Svjetski dan školskog mlijeka.
gdje se mi zaista trudimo da naučimo djecu u ovoj dobi, školskoj dobi, vrtićkoj dobi, da nauče piti mlijeko upravo u vrijeme brze hrane, kada je ta prehrana, evo, može biti i ovakva i onakva, dakle, bitno je da djeca u svakodnevnoj prehrani da im je zastupljeno mlijeko i mliječni proizvodi. Mi smo kroz školske šeme već se uključili, znači, u projekt od mliječnog dana, promoviramo, znači, korištenje mlijeka, pogotovo kroz ovaj sufinanciranje vlade ovih školskih obroka, pa idemo, znači, da djeca što više, znači, mlijeko koriste u prehrani, a normalno tu smo bili pozvani od strane Udruge mljekara Hrvatske i normalno uvijek dajemo podršku oni nama kroz nekakve poklone, kroz uređaje i tako dalje, a mi normalno kroz djecu i sve ostale, znači, u korištenju mlijeka, znači, za zdravlje naših učenika, naše djece. Jer mnogo je dobrobiti mlijeka. Od čega rastu mišići? Od mlijeka i od treninga. Mlijeko nas prati, htjeli mi to ili ne, a on nas prati cijeli život. Dakle, od one najmlađe dobi, kad smo rođeni, pa do starosti. Dakle, mlijeko je zastupljeno svakodnevno i u vrtićima i u školama i svagdje. I sigurno da je mlijeko zdravo. Danas sve imate koje kakve, ne znam, ni jedno istraživanje znanstveno nije išlo u prilog tome da je mlijeko nezdravo, da je mlijeko štetno, da je, ne znam, ovako ili onako. Ali danas su to lobiji i pomalo vam je to naprosto trend. Jedno vrijeme je sve bilo protiv mlijeka, da je maslac štetan, da je bolji margarin, pa procijenite i sami. Da li rađete, jedete maslac ili margarin. Kako je preporuka, možda samo za kraj, koliko mlijeka piti? Pa gledajte, preporuka je sasvim sigurno, ovako ću vam ja reći za odrasle osobe. Recimo količina kalcija koja je potrebna čovjeku, to bi vam bilo neki ekvivalent 1 litra mlijeka. Ali to ne mora biti litra mlijeka, to može biti sir, može biti vrhnje, može biti jogurt, fermentirani proizvodi. To je nešto što je ovdje tradicionalno prisutno, fermentirani proizvodi, i moram reći da Hrvati vole fermentirane proizvode i ono je zastupljeno zaista u velikim količinama. Vi, ako ima ljudi koji su intolerantni na laktozu, pa ne mogu piti mlijeko, ali Bože moj, mogu piti sve drugo, a sireve da i ne govorim. Hrvatska obiluje izvrsnim sirevima i mislim da mi se imamo s čim pohvaliti. A ovo što ste me na početku pitali za mlijeko, da, mi smo nedostatni u tome, ali nadajmo se boljemu. A nakon uvoda mališani su otišli vidjeti i hodajuće tvornice mlijeka. Obilježavamo svjetski dan školskog mlijeka, to je zadnja srijeda u rujnu mjesecu. Ono što je bitno poslati poruku da i osvještavati i educirati naše najmlađe da svaki dan trebaju živjeti svjetski dan mlijeka, a nama kao ministarstvu i resoru zaduženom za samu proizvodnju je stati iza proizvodnje mlijeka i naši ciljevi u naredne 4 godine su baš ti, povećanje samodostatnosti kako u mlijeku, u mliječnim proizvodima, povećanju proizvodnje, tako i u mesu. Kako ćemo naći put do toga, to je odgovor izmjena našeg strateškog plana, sektorski natječaj, pogotovo u povećanju stočnog fonda i povećanju količine mlijeka i kasnije mliječne industrije, to je prerade. Ovo je super i krave su jako slatke. Kako se pravi sir, što krave vole i puno toga. Vidjeli smo puno toga i baš nam je sad super. Inače, farma je ovo obitelji Pavić iz Ivanovaca Đakovačkih, koji su unatoč brojnim nedaćama ostali i dalje u ovom poslu. Ovom prigodom obišao ju je i ministar poljoprivrede, ribarstva i šumarstva Josip Dabro. Na gospodarstvu trenutno se nalazi oko 360 grla, a radimo nekakvih 180 hektara zemlje. Prošli ste mnogo toga, zapravo već ste dugo u ovom poslu, bilo je mnogo problema, kako to da ste se ipak zadržali? Pa kako sam rekla, pomoć u zadnje vrijeme nam je jednostavno došla od djece. Ovu farmu smo napravili obiteljskom farmom i od kojih su sva djeca su nam u stvari uposlena sa suprugom i sa mnom u farmi. Kako je trenutno stanje što se tiče mlijeka, kako vi ocjenjujete, što su problemi? Pa problemi su, vidjeli ste i sami, 360 grla, 180 hektara zemlje, to je trenutno najveći problem. Što se tiče cijene mlijeka, da bi mogla biti bolja, mogla bi, cijena prati okruženje. A evo sad u zadnje vrijeme jedna dobra stvar je se desila, ministarstvo je reagiralo i pružilo je pomoć u obnovi
poljoprivrednog potencijala, odnosno dobili smo pomoć u kupovini junica. Vidio sam i prepoznao problem u sektoru mljekarstva. Natječaji su bili obuhvaćeni, govorimo o našim evropskim novcima, za sve. Najmanje su prolazili stočari, a još manje mljekari. Zbog toga govorimo da ćemo usmjeriti financijska sredstva i ministarstva, to je nacionalna sredstva i sredstva evropskih fondova u ciljanu proizvodnju mlijeka i stočara. U posljednjem desetljeću drastično je opao broj hrvatskih mljekara, no situacija se konačno donekle stabilizirala. Mi ga proizvodimo toliko koliko ga proizvodimo, nismo dostatni, to svi znaju, to svi mediji, to uvijek govorimo. Zato su nam važne ovakve farme, na koje, kao što je to danas ova farma, jel? To je mliječna farma Lidije i Franje Pavića, to je jedna od najuzornijih farmi, rekla bi ja, u Hrvatskoj, možda nije najveća naravno, ali je vrlo uzorna i proizvodi veliku količinu mlijeka, koja nažalost još uvijek nije dostatna. Mljekara je sve manje, evo po vama zašto? A mljekara je, zašto je sve manje mljekara? Zato što je to jedan zahtjevan, kompliciran posao. Danas ljudi nekako nemaju neku sigurnost da bi krenuli iz početka, a sve one farme koje su ugašene, to je jako, jako, iz koje kakvih razloga, mislim da to nije vrijeme da sad o tome pričamo zašto su ugašene, ali naprosto ugašene su jer ljudi nisu bili spremni nastaviti se dalje baviti tom proizvodnjom. Čekamo statističke podatke koji će doći u listopadu. Ono što je jako ključno naglasiti, da smo, a vidjet ćemo sad kad dobijemo brojke, zaustavili trend opadanja. Ključna stvar je zaustaviti trend opadanja proizvodnje mlijeka. Mislim da smo, to je u promilima, ali da smo zaustavili i da ćemo se malo dignuti gore. Vidite li budućnost u ovom poslu? Pa mislim da moramo, zato što smo previše uložili u ovo gospodarstvo da bi sada stali, a dešava se, bude padova, nekad malo i bolje, ali trenutno moramo se boriti. Ušli smo u fondove, znači dok god su ti fondovi, sve to, jednostavno se moramo boriti u ovoj proizvodnji. Što ste iskoristili fondove? Pa koristili smo, dobili smo potporu za solarne panele, obnovili smo izmuzište, izgradili smo ovaj objekat na kojem se sada nalazimo. Kako bi, kaže nam Lidija, tradicija i dalje ostala na životu. Pred krajem emisije ćemo ponovo o neizbježnim sušama na ovim prostorima koji su obilježili poljoprivrednu proizvodnju. O nastalim štetama, ali i odštetama poljoprivrednicima govorio je i državni tajnik u Ministarstvu poljoprivrede, šumarstva i ribarstva Tugomir Majdak. Da su klimatske promjene već učinile svoje, to je odavno poznato, no teško se prisjetiti ovako teške godine za hrvatsku poljoprivredu. Počelo je sve sa mrazevima, poplavama, nastavilo se s tučom, dakle velikim olujnim nevremenima i evo suša koja je obilježila ljeto. Nažalost, jarine su stradale, prije svega kukuruz, šećerna repa, ali i soja i donekle suncokret. U tom dijelu evo najizazovnije je bilo proizvesti šećernu repu. U tom pogledu dakle imamo 20% od očekivanog prinosa. I to u godini kada je trebala donijeti oporavak hrvatske proizvodnje šećera s 10.800 hektara pod šećernom repom, gotovo 3.000 više nego godinu ranije. Definitivno je naša zadaća zadržati ove proizvođače zajedno sa hrvatskom industrijom šećera, stoga ćemo dakle definirati jedan program potpore zaključkom Vlade i jednu kreditnu liniju kojom će se onda u idućoj sezoni vezano za proljeće i sjetvu na vrijeme pripremiti poljoprivrednici kako bi imali sredstva za svoje osnovne impute i za ovu sjetvu. 5 slavonskih županija i Koprivničko-križevačka ove su godine proglasile ili će proglasiti elementarnu nepogodu zbog suše. Šteta je više milijunska, pa će takva biti i odšteta. Izdvajamo za ovu godinu 15 milijuna eura, iduće godine već stavljamo u proračun 25 milijuna eura i već sam rekao vezano za ovaj program kreditiranja da ćemo dodatno omogućiti dakle ugovarateljima proizvodnje da osiguraju povoljne kreditne uvjete kako bi kreditirali iduću sjetvu. A onda se valja potruditi da malo manje budemo zemlja sirovina, a malo više zemlja finalno
od proizvoda. U prvih 6 mjeseci ove godine izvezli smo 600 tisuća tona žitarica, preko 400 tisuća tona kukuruza. Dakle, ta sirovinska baza, cilj je da ona se zadrži u Hrvatskoj. Stoga ćemo uložiti kroz naše buduće intervencije i mjere više sredstava u prerađivačke kapacitete, naravno i u prioritetne sektore kao što su voće i povrće, odnosno stočarstvo. Do nestašice hrane uslijed nepovoljnih vremenskih prilika ipak ne bi trebalo doći, no što će biti s cijenama? Znamo da je vlada zaštitila određeni obujam cijena, da se one ne smiju na neki način dirati, da su one konstanta, ali ova krizna situacija u pogledu, dakle, i stanja na tržištu izaziva mogućnost određenih nepravilnosti, što će i naša regulatorna agencija, Agencija za zaštitu tržišnog natjecanja, redovito provjeravati i sankcionirati ukoliko dođe do istine. Zdravlje gledateljice, uvaženi gledatelji, evo, bilo je to sve u ovom izdanju Zlata radnice. Lijep pozdrav, do sljedećeg susreta.